101 priče za djevojčice. Lov na medvjede. Mnogi ljudi hvališu se svojom navodnom hrabrošću, ali se naprosto slede od straha u nekoj opasnosti. Monja je bila jedna takva osoba. Jednog dana rekla je prijateljima: "Sjutra idem u šumu da lovim medvjede." Drugari se uzbudiše i uzviknuše: "O, neustrašiva Monjice, povedi i nas." Ona pristade. Sjutradan je s prijateljima krenula u šumu. Monja je išla naprijed. Hodajući kroz šumu, naišli su na drvosječu. Monja ga upita: "Dobri čovječe, da li ste negdje vidjeli tragove medvjeda?" "Da, vidio sam ih. Ne samo tragove, već i medvjeda glavom i bradom." Odgovori drvosječa, odloživši sjekiru na zemlju. "Odvešću vas do njegove jazbine." Kad je ovo čula, Monja je od straha uzdrhtala kao prutić. "Hvala vam, ipak ne, žurim." Zapelo je u grlo. "Ja lovim samo tragove, a ne medvjede." I tako su Monjini drugari saznali da ih je djevojčica lagala pričama o svojoj hrabrosti.